Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Nabavila sam ovogodišnji domaći mladi krumpir pa ću ga pripremiti u pećnici. Uvijek ga pravim po ovom odličnom receptu, a okus mu je zaista posebno fin i sladak, pa svakako preporučujem da ga probate na ovaj način. Uzela sam kilogram mladog krumpira kojim ću sastrugati koru te ga staviti u posudu s vodom. Ovi krumpiri su skroz maleni, a kora im je vrlo tanka. Zato ih prema želji možete ostaviti i u kori, ali na ovaj način će se ipak bolje ispeći i dobiti ljepšu boju. Krumpire ćemo prvo kratko kuhati, pa stavljam vodu da se zagrije do vrenja. Kad voda zakipi, ubacit ćemo krumpir i kad ponovo zakipi, kuhamo ga 5 do 7 minuta, ovisno o njegovoj veličini. Za to vrijeme ogulit ću 3 češnja češnjaka i sitno ga narezati. Nakon 5 minuta krumpir mičemo s vatre, pa ćemo ga procijediti. Ostavljamo ga par minuta da se prohladi. Nakon toga ćemo ga ubaciti u veću posudu te politi s većim dijelom od 100 ml ulja koje sam ranije odvojila. Sve posolite po ukusu, a zatim i popaprite. Ubacit ću i narezani češnjak i 1 žlicu ružmarina. Zatim sve treba dobro izmiješati. Sa ostatkom ulja nauljit ćemo posudu za pečenje i ulje rasporediti kistom. Prebacit ću krumpir, rasporediti ga pa po njemu politi ostatak smjese ulja, češnjaka i ružmarina. Preostaje još da između krumpira stavimo cijele češnjeve češnjaka, imam ih ukupno 8 i rasporedit ću ih po cijeloj posudi. Ovaj češnjak će biti odličan uz krumpir jer će nakon pečenja dobiti puno blaži okus. Krumpir se peče u zagrijanoj pećnici na 220 stupnjeva 30 minuta. Kad je gotov, odmah je spreman za posluživanje dok je još vruć. Biće fin s mesom ili bez njega, a po želji napravite i neki hladni umak. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!